Venecija, 20. oktobre 1690. Oznaka spisa strogo pov. Metačkom duždu, presvjetlom Francesku Morosiriju, 30.100 Venecija, pjaca Sar Marko BB. Kneže i vojvodo, predsjedniče naše svete republike, brate Krilatoglava i principe, s morem vjenčani gospodaru. Dovršio sam misiju koju mi je vaša milost povjerila još prošle godine. Preksiro sam se vratio iz provincije Istre, točnije rečeno iz gradića Kringe, ispunivši zadatak u cijelosti, pa se nakanih bez odlaganja podnijeti vam o tome izvještaj. Prošlo je mnogo dana i noći, premetnula se 4-godišnja doba od kako me nema u metropoli. Imali ste i vi i Republika kroz to vrijeme preča posla. Turci ponovo prijete, Dženova smrtkari, zato je možda pao u zaborav slučaj koji mi je povjeren i bit ću toliko slobodan da vas na njega podsjetim. Probio se tih dana glas da je u Kringi naš poljanik Jure Alilović zvani Grando ustao iz mrtvih i povampirio se. Pisao je tome austrijski groh, protuha i lutalica Janez Balvazor, doduše na njemačkom, ali naše žute štamparije jedva čekaju da se dohvete takvog štiva i prevedu ga. Slične vijesti pronosili su i trgovci s istoka. Uglavnom su se poklapale s pisanim tekstom koji je venecijanska javnost gutala slasnije nego vino skrete. Uzela se zdravo za gotovo da je Grando izlazio iz groba, kucao na vrata mještana te bi u toj kući ubrzo netko umro, da je silovao vlastitu udovicu i da je taj teror trajao 16 godina, dok na posljedku četa junaka na čelu sa županom Mihom Radetićem nije tome učinila kraj. Otvorili su grobnicu i prvo kolcima nasrnuli na Štrigora, ali su se šiljci odbijali od njegovih prsa. Razbježali su se pa ponovo ohrabrili, vratili su se do otvorene rake. Grando se spješkao, ali uzalud. Mesar Stjepan Milošić odrubio mu je glavu i šiknula je krv. Otad je Kringa mirno i pobožno stanište. Sigurno se sjećate kako su te glasine odjeknule u mlecima. Pogotovo zato što je Valvazor pobodu piskaralo i čovjek od autoriteta naveo 9 svjedoka, sudionika strašnog događaja s kojima je osobno razgovarao. Grad se okrenuo na glavačke. Svatko je čekao svog vampira. Žene su oko vrata stavljale vijence od bijelog luka umjesto ogrlica. Kanale su se pretvorili u veliki svječnjak kao da je dušni dan. Momci pod prozorima djevojaka pjevahu gregorijanske korale umjesto podoknica, a one su ih tjerale raspelima. Gondoljeri su vesla zamijenili glogovim kolcima. Pomama, ludilo. Sve to ugrožavalo je sigurnost domovine. Tada ste, presvjetli knježe, pozvali mene, Giacoma Senzacasu, višeg agenta tajne službe, i naredili mi da sve pomno ispitam pod punom diskrecijom. Odmah se bacih na posao. Papir pred vašim očima plod je moje istrage. Intrigiran fenomenom vampirizma, još davnih godina obratih se doktoru Tulpu, Holandezu koji ljudsko tijelo poznavao bolje od bilo kojeg stvora na svijetu. Toliko je slavan da ga je bojom ovjekovičio Rembrandt, isti slikar koji se pozabavio i portretom vaše sestrične. Odgovori mi da mrtvi izlazi iz groba samo na njegov stol, ali da je sada previše zauzet sekcijama i poziranjem i ne može mi to podrobnije elaborirati. U meni se već tada rodila sumnja u takve pojave, ali je nisam htio kao predrasudu preseliti u slučaj Grando, kada se iznenada pojavio i raspametio Veneciju. Na početku istrage prvo sam se raspitao na Slavenskoj rivi. Saznao sam da je Alilović tamo proboravio nekoliko godina radeći kao škovacin, nosač i veslač na galijama. Spavao je u bačvi kao Diogen, ali je za razliku od njega bio marljiv, štedljiv i glup. Potom mu se gubi svaki trag, zatim se zaputih u Istru, ravno prema Kringi, na lice mjesta odakle sam se, eto, tek sada vratio. Istra je čudna zemlja. Čitav taj kraj smjesa je lutalica, prognanika i tragača za mletačkim snom s područja cijelog Ilirika, iz Vlaške, Krajinske, Turske, odakle sve ne.
čak i iz one propale zemlje za čije je kraljeve u davna vremena naša republika udala dvije svoje rashodovane knjeginje. Kula Babilonska, i to urušena. Čobanski zavičaj. Sa svih strana sakupljeni su tamo vjerovanja i običaji, jezici, molitve za prizivanje i otklanjanje uroka. Note im tvore toliko užasnu muziku da čovjek poželi da je gluh. Ali ja nisam putopisac Valvazor, već agent tajne službe Đakomov, pa da prijeđem na fakte. Priča se da je Grando dodijavao Kringi i okolici 16 godina. Odmah treba reći, u Istri vrijeme teče sporije, nerijetko, da bi ga ubrzali, mjesece proglašavaju godinama. Zato je čitav cirkus sa Štrigorom trajao 16 mjeseci po venecijanskom kalendaru na koji smo navikli. U Kringi sam unajmio kažun i odmah krenuo u akciju, prepuštajući se jenim i sporim danima podneblja. Svakako ćete vidjeti kako u stvari istraga završila, odnosno otkrića do kojih se ovdje dolazi. A mi imamo i odgovor na zatvorena pisma. Evo, kolegica Sanja nam je pripremila pismo o pismima ili pismo pismima. Kako si ti to nazvala? Znači,